Emisija Pomaže Bog narode moj. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću kroz srpsku istoriju i tradiciju. Gosti u emisiji su značajne i stručne ličnosti koje daju socijalni, istorijski, kulturni i duhovni okvir savremenim temama. Od ponedeljka do četvrtka u terminu od 9:20 do 10 časova. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, poštovani radio prijatelji. Danas imamo izuzetnu gošću, izuzetnu temu. Pre svega da kažem, najveći trud i pregnuće za svoj narod ostvarili su oni čija su imena ostala upisana na crkvenim istorijskim stranicama svoga naroda. Bez obzira koliko nije vreme ili ljudi ili prilike bilo naklonjeno nekim ličnostima, grandioznost njihovog imena nisu mogli pomeriti. Jedno takvo ime je ime o kome danas govorimo, to je ime Prote Stevana Dimitrijevića. O njemu ćemo danas govoriti u našoj emisiji. Prote je bio učitelj petorici srpskih patrijaraha. Osnovao je Pravoslavno-bogoslovski fakultet u Beogradu, bio je rektor Prizrenske bogoslovije, profesor Beogradskog univerziteta. Zahvaljujući njegovom trudu da se poveća broj monaha, manastir Hilandara ostaje srpski. Obeležio je 19. i 20. vek u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i u srpskoj istoriji. Bio je gotovo zaboravljen, dok u njemu nije napisala obimnu studiju na 400 stranica naša današnja gošća. Veliko mi je zadovoljstvo što je danas sa nama gospođa Zorica Peleš, publicista i biograf Prote Stevana M. Dimitrijevića, autor knjige Prota Stevan Dimitrijević, Anđeo Božiji za južnu Srbiju. To je obimna studija, kao što rekoh, na 400 stranica. Možemo reći čovek koji se bavi naučno-istraživačkim radom, istoričar ovih izuzetnih stranica koje ne smeju biti zaboravljene, i mi ćemo danas govoriti o tome u našoj emisiji. Draga Zorice, pomaže Bog, dobro nam došli. Bog vam pomogao, draga Svetlana. Pozdravljam i vas i sve naše slušalce i jako se radujem evo što sam došla ovde. Slušam vaš radio i moja draga prijateljica Radmila Tonković je, ja mislim, glavna zvezda vašeg radija i izabrali ste pravu ličnost. Ona je po meni jedna od najobrazovanijih Srpkinja 21. veka i verujte, uživam da slušam dijalog vas i Radmile. Milina vas je slušati obe i hvala na pozivu. Hvala vama, eto, veliki ljudi pre svega krenu da pričaju o drugima. A evo jedna izuzetna ličnost koja je obeležila našu crkvenu istoriju, uopšte istoriju srpskog naroda, o kojoj se gotovo ništa nije znalo, a to je Prota Stevan Dimitrijević. Kako ste se vi susreli sa njime, kako ste ga otkrili? Prosto ličnost koja je bila skrajnuta na veliku žalost našeg naroda. Samo ta činjenica da je značajna i jedinstvena, bio učitelj petorici patrijaraha, a pričat ćemo tokom emisije o mnogim drugim njegovim zaslugama. Da, bio je i profesor, odnosno učitelj Svetog Nikolaja Velimirovića i profesor Svetog Jovana Šangajskog. Dakle, dvojica svetitelja pored svih patrijaraha. Ja sam radila u Ruskom domu kao saradnik kulturnog programa, radila sam tamo, osmišljavala programe, pisala scenarije, vodila, između ostalog mladosti sam se bavila poezijom. Bila sam posebno dirnuta dešavanjima u našoj državi. Vi znate da su tada bili ratovi u okruženju, nismo znali da se i nama sprema bombardovanje 1999. godine. I tu me je zapazila gospođa Milena Matić, odnosno sve to što sam ja tamo govorila. Ona je bila u udruženju u kome smo i Radmila Tonković i ja, udruženje potomaka solunskih ratnika. I Milena je s pažnjom slušala sve to što sam govorila. Jednog dana ona meni priđe i pita me da li bi ja htjela da napišem neku knjigu. O kome? Kažem ja, pa o doktorki Bosi Milošević, to je najstarija sestrična Prote Steve Dimitrijevića, a onda i o njemu. I ona meni na Badnji dan 1999. godine u Ruskom domu, gde smo imali prvo program u velikoj sali, kome je prisustvovao i jedan od protivnih studenta, tadašnji patrijarh Pavle, a ja sam posle u galeriji dole Ruskog doma napravila jednu divnu izložbu ikonopiscu Milanu Cvetićaninu. Ona je meni donela na 24 stranice otkucana sećanja Protine sestričine najmlađe, profesorke Nade Panić, koja je žela da otrgne od zaborava svog ujaka Protu Stevu i svoju sestru profesorku doktorku Bosu Milošević. I to je za mene bio prvi susret sa njim. I onda je gospođa Milena Matić ugovorila posetu kod gospođe Nade Panić i odemo suprug i ja, a usput mi je ona rekla, znaš, vidjet ćeš ima divna odlikovanja i veliki portret Protin. Ja sam stvarno bila zadivljena. Prota inače bio odlikovan 23 puta od dinastija Obrenović, Karađorđević, naše crkve, zatim Crvenog krsta, čak ima jedan orden Čekoslovačke, mnogo ima ordenja i jednostavno vas to privuče. A onda kada sam vidjela onu njegovu božanstvenu fotografiju, vidjeli ste, to je moja profilna fotografija na mojoj Facebook stranici Zorica D. Peleš, ja sam ostala onako zatečena lepotom koja je izbijala iz njega. I uopšte kad gledate fotografije tih naših ljudi iz prošlosti, tih velikih Srba, izuzetno obrazovanih, budete zadivljeni kakva duhovnost izbija iz njih. I snaga. I snaga, to posebno. Jeste, da. Vi ste napisali knjigu 2001. godine, interesantno je da je na promociji bio patrijarh Pavle. Knjiga ima naziv Prota Stevan Dimitrijević, Anđeo Božiji za Južnu Srbiju, a tako ga je nazivao sveti vladika Nikolaj Velimirović. Jeste, njegov učenik. Ja sam to, prvi podatak o tome da je Prota Anđeo našla sam u Amerikanskom Srbobranu od 3. maja 1954. godine i tu je pisalo da, evo kaže, palimo ovu misaonu voštanicu Proti Stevi Dimitrijeviću, Anđelu Božijem za Južnu Srbiju, kako ga je nazvao njegov učenik, vladika tada nije bio sveti, Nikolaj Velimirović. I Protina Sestričina u jednom albumu iskopirala sva dokumenta, između ostalog tu je bio i taj časopis, odnosno list, isečak iz lista Liberty, u kome je napisao divan nekrolog upravo njegov učenik sveti vladika Nikolaj Velimirović. I sad ja gledam dole, sad ću vam reći kako završava taj nekrolog. Ja kažem mom suprugu, je li moguće, je li ovo? Ovo je naš vladika. Vladika inače na moj rođendan 19. maja 2003. godine proglašen svetiteljem. I ja zovem Protinu Sestričinu, ona je bila u drugoj sobi, ja kažem njoj, dođite da vidite ovo, šta ovdje piše. Pa vi znate ko je, rekao, vladika Nikolaj Protin, učenik, on sad treba da bude proglašen svetiteljem. A on tako divno završava taj svoj nekrolog rečima: ali meteori zasvetle pa se ugase, a prave zvezde i kad zađu sklanjaju se samo od naših očiju, no ne prestaju da svetle na drugom mestu. Ovoliko za Bog da prosti svome učitelju, blagodarni učenik, episkop Nikolaj. I onda ono što je mene posebno oduševilo, moja draga prijateljica Radmila Tonković, sa kojom sam prijatelj još davno, 30 godina se družimo, mi smo zajedno u udruženju potomaka solunskih ratnika i gospođa Milena Matić, koju sam spomenula, je bila naša predsjednica, u udruženju smo dali, odnosno ona je dala ime dr. Archibald Rice, i ja sam se oduševila kada sam vidjela da je moja draga Radica, na početku vidjeli ste to, njene knjige Nebeske heroine sveta, upravo stavila tu divnu rečenicu vladike Nikolaja, ako ste primetili, piše medla. I to mi je posebna radost i jako sam je zahvalna. Da, ono što možemo reći da šira javnost nije mnogo znala o Proti Stevanu Dimitrijeviću, a kakva je situacija bila u crkvenim krugovima kada ste vi krenuli da pišete ovu obimnu studiju? Pa vidite, u Aleksincu, Protinom rodnom mestu, za njega je znao samo lokalni paroh Pop Ljubiša i znao je jedan divan profesor Spirić i niko više. I onda je počelo da raste interesovanje i kod jednog mladog, sada je sveštenik, Milana Ristića, tada je bio čtec, i ovdje na fakultetu sam ja potražila profesore. Za Protu je znao profesor Dimitrije Kalezić, on je bio i recenzent moje knjige, i profesor Predrag Puzović, znalo još nekoliko njih, ali ono što je najtragičnije, nisu znali studenti, i nećete verovati, ni dan danas svršeni studenti Bogoslovskog fakulteta koji su starešine po elitnim, kako bi se reklo, beogradskim crkvama, ne znaju ko je Prota Steva Dimitrijević. Prosto se onako zbune i osjećaju se posramljenim, ali ja kažem, znate šta, nije to vaša krivica, to je krivica vaših profesora. Evo jednog primjera, upoznam ja pre možda 2-3 godine sadašnjeg vladiku Niškog, gospodina Arsenija, pravili smo, ja sam u sekciji za istoriju medicine Srpskog lekarskog društva, i pravili smo jedan humanitarni koncert na Kolarcu. Ja primetim jednog monaha, sedi u drugom redu i sekretar naše sekcije me zamoli da se malo pozabavim gostima koji pristižu. Ja priđem njemu i ja se predstavim. Ja kažem, a ko ste vi, čoveka nisam stvarno znala. Kaže, ja sam vikar Patrijarhov. I ja kažem, da li ste vi čuli za protu Stevu Dimitrijevića? Kaže, kako da ne, ja sam ga imao kao ispitno pitanje. Ja se odušem i setim se kako sam ja, kada sam završila rukopise, molila profesora Predraga Puzovića, koji je donedavno bio dekan Bogoslovskog fakulteta, da u sklopu svog predmeta koji je predavao Istorija Srpske pravoslavne crkve, a koji je prvi prota predavao na tom fakultetu, protu Stevu uvede kao obavezno ispitno pitanje. I zaista me poslušao i vrlo sam mu bila zahvalna zbog toga. I sad šta se dešava, priča mi vladika, kaže, znate, kada ste vi imali promociju vaše knjige na našem Bogoslovskom fakultetu 2003. ja sam bio student. On na ispitu dobije protu Stevu, ali pre toga je slušao moju priču o proti Stevi, tako da je sjajno znao protu Stevu Dimitrijevića, ali je to jedan od retkih, je to sticaj okolnosti. Da, proto Stevan Dimitrijević iz Aleksinca, rođen je u januaru 1866. godine. On je bio veliki zadužbinar, zahvaljujući vama obnovljena je njegova crkva i danas škola u ovom gradu nosi njegovo ime. Da, on je podigao jednu divnu crkvicu, hram Svetih Arhistratiga, i sada smo bile, moja draga Radmila i ja, u Aleksincu. Tamo smo imali jedno božanstveno veče, jednu duhovnu svetkovinu koju je priredila gospođa Maja Radoman Svetićanin, direktorka Doma kulture, protina beseda na kojoj sam ja besedila i profesor Goran Maksimović, profesor Filozofskog fakulteta koji je bio ranije dekan Filozofskog fakulteta. I išle smo, Radmila i ja, da vidimo tu protinu crkvicu koja je minijaturni oplenac. I ono što je važno istaći, životopisali su je ruski slikari, emigranti. Proto Steva je bio zamoljen od kralja Aleksandra I. Karađorđevića da prvo za potrebe crkve na Oplencu, Kraljeve crkve, crkve Svetog Đorđa, odabere slikarsku ekipu koju će on voditi po našim najdivnijim zadužbinama, i on je u stvari i odabrao sva ona izopštenja u crkvi na Oplencu i onda je to preneto i kod njega. Ti ruski slikari, kada su završili rad u crkvi na Oplencu, otišli su u crkvu na Deligradu. Vi znate da je Deligrad odigrao veliku ulogu u Srpsko-turskom ratu 1876. godine, i onda su došli u njegov Aleksinac. Ali mi smo se jako razočarali, Radmila i ja, kada smo videle da je crkva jako oštećena, posebno freske, a eto, ja sam uspela 2010. godine da tamo dovedem u crkvu tadašnjeg ministra kulture Nebojše Bradića. Ja kad god ga sretnem, neizmerno mu se zahvalim, jer da nije bilo tada njegovog razumevanja i pomoći njegovog ministarstva kulture, ta crkva bi se srušila, zato što je dosta stradala i u NATO agresiji, a inače moj prvi susret sa tom crkvom je bio strašno bolan. Kada sam imala tamo promociju knjige o proti Stevi 2001. godine, korov je bio na krovu, nećete verovati, i moj suprug traži od tog popa Ljubiše Merdevine i Paštanske Makaze i kaže, dajte da isečem ovo. A to ne sme da se dira, to je pod zaštitom države, a država se očigledno ne meša u svoj posao. Hram jeste, ali korov sigurno nije bio pod zaštitom. I sada je opet, verujte, crkva je arhitektonski obnovljena, to moram da kažem, ja se ne plašim nikog, obnovljena arhitektonski. Čim smo ušli, Radmila je pogledala gore u svod i rekla, jao Zoko, pogledajte kako je procurilo, oštećene su freske. Lozu Nemanjića, koja je sa desne strane, koja je do pola pojedena, ona je iz manastira Visoki Dečani, nije od tuge mogla ni da slika. Ja sam normalno zvala i pre toga ove iz Zavoda za zaštitu spomenika kulturi iz Niša, koji su bili zaduženi za obnovu te protine crkve. Kažem, ona je dosta stradala od NATO agresije, ali još više od nemara tih ljudi koji su bili zaduženi za nju. I onda saznam tako jednu strašnu istinu. Znate, bile su unete skele, kad je crkva arhitektonski obrađena, bile su unete skele unutra i počelo je sa restauracijom fresaka. Onda je došla jedna gospođa direktorka, VD direktor, saznala sam da se zove Elena Vasić Petrović, ja sam je tražila odmah telefonom, rekli su da je na bolovanju, rekli su mi ona je najurila tu mladu slikarku i sklonila je skele. I to je žalosno i ja apelujem, eto, svaki put bilo gde da govorim da se prikupi novac, da se urade te freske. Ja hoću da zovem nju i da pitam šta je bio njen motiv. Na ulazu u crkvi su vrata, gornji deo je od divnih gvozdenih ornamenata, nacrt za te ornamente uradio je Protin učenik, naš čuveni arhitekta Aleksandar Deroko, a donji deo je od drveta i to je toliko oštećeno i sa strane pucaju zidovi i ja sam se čula sa tadašnjim, direktor je tada bio arhitekta Mile Veljković i on se uhvatio za glavu kada sam mu ja rekla da propušta olovni krov i sada moramo podhitno nešto da uradimo. Verujte, meni se već godinama unazad obraćaju Aleksinčani preko Facebooka, moji prijatelji. Možda apelovati i na njih da malo više vode računa ili da pomognu i oni u očuvanju takve zadužbine. Pa znate kako, ona je pod zaštitom države, kako kaže Pop Ljubiša, meni tako slatko, divan, sad smo se divno izljubili i pozdravili, ja ih sve volim, ali prvenstveno, znači zavod i gospodin Mile, bivši direktor, mi je rekao da odmah napišem jedno pismo sadašnjoj direktorki, Diljana Berić se zove, da joj napišem pismo i da obrazložim šta sam videla u Protinoj crkvi i onda on kaže, kada budemo dobili, ja ću poslati e-mailom i ovako pisano rukom, kada dobijemo mi vaše pismo, onda će da se oformi komisija koja će da izađe i da proceni šta je. I sad ostaje nam na tome da spašavamo tu jednu svetinju. Ja kažem Aleksinčanima, znate šta, vi možete da napravite od ove vaše, od Protine crkve, u stvari jednu turističku atrakciju. Ja vam garantujem da će Rusi, svi Rusi koji dolaze gore u Gornji Adrovac, koji je neposredno iznad Aleksinca, gde je poginuo čuveni pukovnik Rejevski, rado doći tu. I vidite, jedan od slikara koji je oslikao divnu onu Bogorodicu Orantu, ona je sa mladencem, ona je iz manastira Gračanice preslikana, baron Nikolaj Bogdanović Mendorf, on je na molbu vladike Nikolaja 1939. godine u Žiči oslikao lik posljednjeg freskopisa, posljednjeg ruskog cara Nikolaja II. Romanova, ali monahinje koje su tada bile tamo, bile su dovoljno mudre da zaštite tu fresku i tek pre neku godinu je ona otkrivena i verujte da maltene svaki Rus koji dođe u Srbiju želi da je poseti. Tako je. Da nam kažete nešto više o tome kojima je patrijarh Simeon bio učitelj, a oni su zaista izražavali veliko divljenje i poštovanje prema njemu. Kada se Prote vratio sa studija iz Kijevske duhovne akademije iz Carske Rusije 1899. polagao je profesorski ispit 3. maja i posle toga u jesen odlazi u čuvenu Prizrensku bogosloviju i tamo je među učenicima zatekao i Petra Rosića, budućeg patrijarha Varnavu, i Prote kaže, on mu je vrlo brzo zapao za oko, a đaci Prizrenske bogoslovije imali su literarnu družinu koja se zvala Bratstvo i Prote je predložio da se promeni ime te družine, da se zove Rastko, pa je došao u Beograd, naručio je pečat te družine sa likom Rastka Nemanjića. Smatrao je da je on baš tako izgledao, kaže, kad je gredio duši svoje ka Hilandaru, i tada Petar Rosić bude izabran za predsjednika te literarne družine. Kasnije, zahvaljujući Proti Stevi, on odlazi na studije u Petrograd. Drugi Protin učenik je bio Gavrilo Dožić, on se zvao Đorđe Medenica, i Prota Steva je njega upoznao u Srbiji kada je došao na odmor iz Prizrena. Jedan njegov prijatelj sveštenik mu je rekao, ima jedan, kaže, mladić iz Crne Gore, izuzetan je, jer prvo je Gavrilo Dožić je bio kod svog strica u manastiru Morača, tu se opismenio, onda je došao u manastir Lipovac koji je neposredno kod Aleksinca, gde je Prota bio jedno vreme veroučitelj, i otišao u manastir Sićevo i Prota Steva ode da ga upozna i zamislite, mimo znanja tutorstva, jer Prizrenska bogoslovija bila je pod tutorstvom zadužbine Sime Andrejevića i Gumanova, koji je u stvari najzaslužniji za osnivanje te bogoslovije koja je osnovana 1871. godine, ali uspelo mu je to zato što je bio ruski podanik i što je bio veliki prijatelj ruskog konzula Jastrebova, i Prote dovede znači mimo znanja tutorstva Gavrila Dožića dole u Prizren. I šta se desilo, moram nam ispričati, to sam i sad u Aleksincu na besedi govorila, to mi je ispričala bakarada Protina, sestričina Protina, slaba je bila Sveti Arhangel Mihajlo 21. novembra i kaže ja dolazim kod ujke u podne i zateknem patrijarha. A patrijarh je znao njenog oca, profesora Aleksandra Prlinčevića, koji je bio profesor isto u Prizrenskoj bogosloviji, čovek koji je rođen dole na Kosovu i Metohiji, i kaže ona meni ispriča kaže meni patrijarh kako ga je moj ujka ošamario. Ja sad iznenađena, kako je to moguće? A šta se desilo? Protest, evo, kada je došao tamo 1899. godine, uz pomoć đaka i profesora doveo je vodu na jedno veliko uzvišenje i posadio je divan vinograd i voćnjak i vrt i čak 2 vodoskoka. Možete misliti 1899. u Prizrenskoj bogosloviji. I kaže, Gavril Dožić je bio gore u vrh vinograda i tamo mu se isprečili neki šiptari i ono, znate, kao na brvnu, sećate se one priče, počeli su da se bore, međutim ove, kao što i jesu ti šiptari zločesti, taj šiptar izvadi nož i zarije Dožiću u butinu. I sad ovi drugovi koji su bili sa Dožićem, Dožić je bio visok skoro 2 metra kao i Prota i oni su ga jedva sneli dole do bogoslovije, oni su imali svoju ambulantu dole. Prota je, kad je vidio šta se dešava, trči napolje i kad su doneli baš ispred vrata bogoslovije Dožića, odnosno ambulante, Prota mu lupi šamar. A ovi, kaže, njemu odgovara, udri, udri, ali ljubit ćeš ti jednog dana ovu ruku. Zavisite li to? Divno, koji su to ljudi, veličine, ali i vizionari, možemo reći. I da vam završim, onda mu je bio učenik na fakultetu patrijarh Pavle i patrijarh German. Ali je bio, na primjer, jedan od njegovih sjajnih učenika i doktor Đoko Sljepčević, koji je najveći istoričar naše istorije Srpske pravoslavne crkve. Prota, nažalost, nije uspeo od silnih svojih obaveza sa strane da završi taj rukopis. Ja sam našla njegov rukopis u arhivu SANU, Istorija SPC, na 200 i nešto strana, ali znate šta, rukopis je, odnosno hartija je, ta svetska, u raspadajućem stanju. Onda su meni obećali, to bilo još previše od 10 godina, da će oni to poslati na restauraciju u Italiju. Nikada nisu poslali. Ja ne znam, ste vi pratili, i akademik Krestić se žalio preko medija kako napadaju neke bakterije tu građu, i to je stvarno greh. Moj prijatelj jedan Dule Vacić, na primjer, čak je našao jednog privatnika koji je bio spreman da pokloni air condition arhivu SANU. Međutim, ja posle upoznam dekana Mašinskog fakulteta tamo u arhivu, upoznao me Krestićev zamenik Mile, i kao navodno da će Mašinski fakultet da napravi projekat za celu zgradu SANU i da će kao zaštititi ovo. Međutim, to se nije ostvarilo i to je greh. A znate, kad uđete u taj arhiv, žalosno je što nema istraživača. To je kao, baš sam rekla vašem divnom suprugu pre nekoliko minuta, kad uđete u arhiv kao da ste ušli u poslastičarnicu, ako volite kolače, pa ne znate koji ćete preslatkiš da uzmete. Tako je. Gospođo Peleš, napravit ćemo kratku pauzu za reklame i nastavljamo brzo razgovor. Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum radiju. Ova emisija Bum Bum radija Pomaže Bog, narode moj. Danas je naša gošća Zorica Peleš, publicista i biograf Prote Stevana M. Dimitrijevića. Autor je knjige Prota Stevan Dimitrijević, Anđeo Božiji za južnu Srbiju. Govorimo danas o ovom izuzetnom velikanu naše istorije. Malo smo znali o Proti svih ovih godina i decenije unazad, pošto je jasno, Zorice, da je on izuzetno radio na srpsko-ruskim vezama i uspostavljanju te bratske linije, koji je bio vizionar kao i svi naši velikani i uopšte duhovne vođe našeg naroda, i znao da je to linija sa koje ne treba da skrećemo i da se držimo upravo ovog bratskog odnosa kroz sve vekove i sva vremena, jer tako možemo najviše pomoći jedni drugima. Da li je možda negde u tom novijem periodu, da kažemo, sa naše istorijske i crkvene scene iskrajnut upravo zbog tog rusofilstva? Verovatno i zbog toga, ali ono što je mene jako zabolelo, to su reči sadašnjeg patrijarha koji je bio episkop niški u to vreme kad sam ja objavila knjigu. Ja sam ga pitala zašto je SPC skrajnula Protu Stevu, a on mi je rekao zato što je imanje poklonio školi a ne crkvi. A inače, Protas se susreo sa Staljinom baš u ovom periodu, 1945. godine. On je išao na izbor ruskog patrijarha Alekseja I. Vi znate, mnogi ne znaju stvari, da je Staljin uspeo da vrati crkvu na mesto koje pripada, jer sam je bio bogoslov. I Prota je išao sa mitropolitom Josifom, pošto je patrijarh Dožić bio još uvek utamničen, to je januar 1945. ali još uvek je bio u Nemačkoj zajedno sa ovim episkopom Nikolajem, i onda je umesto njega išao mitropolit Skopski Josip, da, i Prota Steva, i kako je Prota rekao, i jedan brat Slovenac. Znate, mnogo Slovenaca je prelazilo u pravoslavlje tokom Drugog svjetskog rata kad su videli moć Srbije. Pa vi znate koliko smo mi Slovenaca prihvatili ovde u Srbiji, čak i onog bivšeg njihovog Kučana koji se u stvari rodio ovde. I Staljin je poslao vojni avion po tu našu delegaciju. Prvo su išli u Kijev, a ja to sad sam pripremila za nastavak, odnosno dopunjeno izdanje moje knjige o Proti Stevi, koje će mi štampati Centar za kulturu Aleksinac, zahvaljujući gospođi Maji Radoman-Cvetićanin, i ja tu stavljam jedan deo o tom Protinom boravku u Rusiji. U stvari, kada se vratio iz Rusije, on je održao dva predavanja na Kolarcu na molbu ruske emigracije, prvo jedno, a posle toga drugo, i on tu govori o tim našim srpsko-ruskim vezama, i on je u stvari bio među prvim Srbima koji je počeo to da istražuje. On je otišao 1894. godine na studije u Kijev, u čuvenu duhovnu akademiju, na nagovor tadašnjeg mitropolita srpskog Mihajla, koji je bio blizak rođak njegove majke, Mladene Dene, kao što je bio i Mihajlo Mikalas, isto njegov bliski rođak, naš matematički genije. I onda je Prota, kada je imao vremena, počeo da istražuje u arhivima u Kijevu i u Moskvi. I ja sam bila zadivljena kad sam videla sve to. To je jedna takva širina. Znate, njega su zvali enciklopedija, živa enciklopedija na nogama. I kada sam slušala moju dragu Radmilu Tonković kod vas, kad je govorila o srpsko-ruskim vezama, ja kažem, Radice, slušajući tebe, kao da sam slušala Protu, jer ona je, znači, toliko bila vredna, jer ja u svom izdanju, prvom i drugom o Proti Stevi u mojoj knjizi, nisam spominjala te detalje, to sam sad ostavila za ovo. I ja kažem, isto kao da slušam Protu, i on tu piše za cara Ivana IV. Vasiljevića, koga su nazvali Groznija, u stvari uopšte nije Grozni. Da, treba da prevodimo silni. Da, čak na nemačkom Gross znači veliki. I Prota kaže, to je krv naše krvi. I onda on tu spominje njegovo poreklo sa majčine strane. I vidite, 2009. godine, kada je kod nas bio posjeti Dimitrije Medvedev, prima ga ispred Palate Federacije tadašnji predsjednik Srbije Tadić, i sav ushićen mu kaže, znate, mi smo baš jutros otkrili da su prve diplomatske veze Srbije i Rusije bile 1550. godine. A moj Prota Steva, odnosno naš, je o tome govorio 45. godine, ali je to bilo potpuno skrajnuto. I Prota je tu izneo tako neverovatne detalje, a ono što jako mene oduševilo bilo je kada je bio gotov izbor patrijarha Alekseja, onda je patrijarh Aleksej nekako imao naklonost prema predstavnicima naše SPC. Posebno je rekao Proti Stevi da je upamtio mitropolita Mihajla, koji dok je boravio u izgnanstvu u podvoru naše crkve u Moskvi, da je bio prijatelj njegovog oca i dolazio je kod njih kući, i onda ih je on poveo na projekciju filma Ivan Grozni, koji je režirao Sergej Eisenstein, jer Staljin je procenio da je jedina snaga u ruskom narodu, i fantastično uspe u toj svojoj procjeni, jer kaže, išli su goloruki i litijama i pozivali narod na odbranu matuške. Rusi su mnogo drugačiji od nas, da vam kažem, oni su mnogo posvećeniji i veri i svojoj otadžbini. Za njih je Rusija nešto iznad svega, kada oni kažu, matuška, to Radmila verovatno bolje. To je ljubav i od njih. Kako, da ne, mi treba da učimo. I kaže Prota, dok je gledao film i video je tog glavnog junaka koji je igrao cara Ivana IV. On ga je uporedio sa našim carem Dušanom i spomenuo je bitku na Velbuždu, a monasi monasi naši iz manastira Hilandara su caru Ivanu poklonili prinčevski krst Svetog Save, koji je on skinuo kada se zamonašio u manastiru Rusiku, koji je pripadao ruskom manastiru Svetog Pantelimona, i kaže Prota, pratio je pokrete tog glavnog junaka koji je igrao Ivana Groznog i kaže, video sam kako na njemu taj krst i ja sam zamišljao kao da je to Sveti Sava sa tim krstom. Tako da tu su fantastične stvari i vide tada 45. kad je išao na taj, hoćete da vam ispričam taj detalj kako je to jako interesantno bilo. Prota Steva je dok je studirao u Kivu dobio nagradu za jedan rad pisani i o tome sazna jedan naš Srbin koji je bio general u carskoj Rusiji, koji žive u Moskvi, i on uspe da pronađe Protu koji je bio u Kijevu tada i bio je ponosan što je baš jedan mladi Srbin dobio tu nagradu i njih dvojica počinju da se druži. Kad god bi Prota dolazi u Moskvu, morao je da dođe kod njega, i sad kada su došli to 45. godine u Moskvu, Prota je želeo da ga potraži nadajući se da je živ. I kaže Prota, dosta je bilo zgrada već izgrađeno, vidjeli ste kako su bile monumentalne one zgrade, i na kraju nije gubio nadu, kaže učinila mu se jedna kuća poznata i stane ispred te kuće i tako mu zaigralo srce, osjetio da je to generalova kuća, a to je, kažem, jedan bakanada, njegova sestrična nije mogla da se seti imena tog Srbina generala, i kaže ja gledam, to je on pričao svojim unukama i sestričnama, one su mi to potvrdile, i kaže odjednom se otvara prozor na toj kući i pojavlja se jedan mladi čovek i njemu kaže šta zveraš, a Prota je sav bio nežan, kao pahulja je bio, a on kaže ne zveram, tražim tog i tog, a on kaže, pokaže na sebe, pa kaže ja sam taj. Kaže Prota, ne, kako ne, valjda ja znam da sam taj. A on kaže, slušajte mladiću, taj koga tražim ja, on je bio, kada sam ja bio ovde, kao ja izgledao, a ja sam izgledao kao vi, kao mlad. A on kaže, ovaj se lupi po čelu i kaže, pa to je moj deda. I odmah pozove Protu u kuću, evo i sad se ježim i sad... Kaže, bio je oduševljen kad je Prota počeo da prepoznaje stvari po kući, pa kaže, pa to je bilo i ostalo tu, i sad govorili su svemu i svačemu, i Prota nije bio tu u političkoj misiji, znate. Ali na kraju on njega pita šta želite da učinim za vas, sad je bio sav radostan što je čuo tako divnu priču o svom dedi, i Prota odjednom mu kaže izleti prijem kod Staljina i odmah se smrzao u trenutku kako to, a ovaj mu kaže, a znate to je nemoguće, već 20 dana je bolestan i mi iz najbližeg, a ovaj je bio desna ruka njegov, iz najbližeg okruženja ga nismo videli. Ono, kaže Prota, ništa, ja i onako nisam u političkoj misiji. I sutradan šta se dešava, odseli su u hotelu Nacional i kaže Prota je sedeo jednom separeu i čitao novine. Odjednom se pojavlja glasnogovornik sa onim megafonom i traži se Steva Dimitrijević. I sad niko se ne odaziva, idu od jednog do drugog sveštenika, niko se ne odaziva, i onda se seti jedan konobar i kaže ima jedan stari sveštenik, čita novine u separeu, i drugi konobar to čuje i sad, kaže, potrče obojica prema Proti pa se sudare i padnu, dođu do Prote, jedan počne da mu skida dlačice sa mantija, drugi da mu čisti cipele. I šta se dešava, ovaj ga zove da ide sa njim u kola. Prota nema pojma, niti ovi svi su zgranuti šta se dešava. Prota ulazi u auto, a u automobilu sedi unuk tog našeg generala i kaže, samo 20 minuta može da vas primi. I Prota u šoku, pa kao nije mogao da veruje. Kaže, meni ne treba više, nisam ja u političkoj emisiji. Sad, kaže, put videli ste i na televiziji koliko je dugačko kad se uđe u Kremlj, koliko ima da se ide, put je dugačak, i dolaze pred Staljinov kabinet, on ih čeka ispred vrata i sad pozdravljaju se, uđu unutra, znači Staljin, taj generalov unuk i Prota, i oni stoje svi. Prota strede sme da sedne i onda Staljin ga ponudi da sedne, i umesto predviđenih 20 minuta naš Prota je ostao plus još 3 sata. I Staljin mu je rekao, kaže, on je onako bio buckas pa imao stomak, kaže, Prota je bio jako duhovit i njemu se tresao, kaže, od smeha stomačić, i rekao je Proti, znaš, kaže, odavno se nisam ovako smejao, ali pitao ga je šta si ti? Prota je rekao, Jugosloven. Ma ja znam da si ti Jugosloven, nego reci mi da li si Srbin, Hrvat, Slovenac. kaže Srbin. E, Staljin se oduševio, kaže, vi Srbi ste oslobodili vašu zemlju, vi ćete ih sačuvati, a Hrvati, kaže, to se tako ružno izrazio o njima, kaže, on je jedna ljigava nacija, ja znam da su oni bili pod Staljingradom i eto, on kaže, on je tada protuupozorio da ćemo imati probleme sa Hrvatima. Da, kao što se sve i obistinilo. Široka i prelepa priča. Nadam se da ćete biti gost kada bude novo prošireno izdanje knjige, pa ćemo tada možda više govoriti o tim srpsko-ruskim vezama, jer je on bio tamo, nosio veliku pomoć za vreme gladi u Rusiji i zatim prihvatio sve one koji su posle Oktobarske revolucije potražili spas u Srbiji i tu ima dosta toga da se kaže. Možda na kraju nekoliko još značajnih stvari da istaknemo, sve ne možemo u jednoj emisiji, da je Prote učestvovao u pisanju Ustava Svete Gore, što je izuzetno značajno. Koliko sam razumela, on je prvi doktor bogoslovlja kod nas, zar ne? Jeste, 1936. Mi nismo do tada imali doktora bogoslovlja, počasnije dobio je to zvanje u zgradi Kolarčevog univerziteta, Vladimir Ćorović je tada bio rektor, i to je bilo 1936. a 1937. godine 9. aprila ukazom grčkog kralja Đorđa II. Prote je proglašen počasnim doktorom Atinskog univerziteta. Ja sam sada, boraveći u Aleksincu, zamolila mladog sveštenika Milana Ristića da preko jedne svoje drugarice potraži u arhivi Atinskog univerziteta obrazloženje koje prati svako, znate, postoji obrazloženje zašto se daje neka nagrada, i evo, koristim priliku da se zahvalim svim Aleksinčanima na divnom gostoprimstvu, na tome što ih je moj Prota ponovo probudio i pokazali interes za njega, i evo, tamo ćemo se družiti sa njima 27. marta, moja divna Radmila i ja i njene heroine, i bit ćemo gošće divne profesorke Granke Marković. Ona je predavala matematiku, eto, bili smo kod nje u gostima i bilo nam je božanstveno. Ona mi je veliku podršku pružala isto što se tiče protesteve, i evo, ja i s ovom prilikom zahvaljujem, kao i profesoru Naskoviću. A Radmila će vam možda ispričati kako je očarana izgledom Protine crkve, pardon, ne crkve, nego škole, za koju sam se ja izborila da dobije ime 2004. godine, Tehnička škola Prota Stevan Dimitrijević. Najveću pomoć pružio mi je tadašnji predsjednik SANU, moj veliki prijatelj akademik Dejan Medaković, akademik Vasilije Krestić i pokojni akademik Miroslav Pantić, i beskrajno sam mi zahvalna što danas ta škola nosi Protino ime i dobije jedan bulevar, ali jedna strašna stvar, Radmila je htjela da slika tablu na kojoj piše Bulevar Prote Steva Dimitrijevića, ne postoji. Nadamo se da će se izmeniti i to posle ove priče i naravno vaše posete njegovom rodnom gradu. Vaša knjiga nije zapažena i čitana samo u Srbiji, za nju se saznalo i u Nemačkoj. Izašla je na engleskom jeziku knjiga o vrednostima i nevrednostima post Miloševićeve ere. Naime, pisao je nemački istoričar profesor Klaus Buchenau sa Univerzitetu u Berlinu. On je inače studirao istoriju i slavistiku u Moskvi i došao je do knjige o Proti Stevi Dimitrijeviću. On je citirao u najpozitivnijem smislu u toj knjizi vas, vaš rad i vašu knjigu. Ja bih umesto vas navela kako je on rekao: knjigu o Proti Dimitrijeviću sam tada čitao sa oduševljenjem, jer na srpskom govornom području ne postoji velika biografska literatura o duhovnicima. Vaša knjiga je za mene bila izuzetak, ona crta široku sliku o jednom važnom čoveku i o sredini u kojoj je živeo. A naravno, postoji puno podataka o tome. Znamo da je bio izuzetno popularna ličnost u staroj Srbiji, Makedoniji, da je bio počasni građanin Prizrena, i protiv možemo još puno govoriti. Evo, dovoljan je samo podatak kada kažemo da je bio učitelj petorici srpskih patrijeraha, da mnogo više znamo o njemu i da sa nestrpljenjem čekamo novo izdanje vaše knjige. Nadam se da ćemo se tada družiti ponovo. Hvala najljepše. U tom izdanju će biti baš Protina priča o srpsko-ruskim odnosima i njegova priča o tome kako je spasio manastir Hilandar. Da nije bilo njega, Hilandar ne bi bio danas naš. Da, govorit ćemo o tome više u sledećoj emisiji kada se budemo družile. Hvala puno. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo, baš sam uživala. Tako umete divno da vodite vaše goste, što je retkost među voditeljima. Mislim da samo dobro biram goste. Hvala lijepo na komplimentu, ali milina je slušati vas. Hvala još jednom, sve najlepše. Hvala puno od srca vama. Bila je ovo gospođa Zorica Peleš, publicista, biograf Prote Stevana Dimitrijevića, o kome smo danas govorili. Ona je autor ove izuzetne knjige, studije na 400 stranica, Prota Stevan M. Dimitrijević, Anđeo Božiji za južnu Srbiju, kao što smo rekli, učitelj petorici srpskih patrijaraha, Varnavi Rosiću, Gavrilu Dožiću, Germanu, Pavlu i sadašnjem patrijarhu Irineju. Predsjednik ispitne komisije u Bogosloviji i Prizrenu. Da, tako je. Neko ko je bio izuzetan sa vladikom Nikolajem Velimirovićem, Svetim Jovanom Šangajskim, savremenicima tog vremena koji su ostavili izuzetan trag u našoj crkvenoj istoriji. Bilo je vreme da i šira javnost više zna o Proti, zahvaljujući upravo našoj gošći koja je napisala izuzetnu knjigu o njemu, zato sa nestrpljenjem čekamo i novo prošireno izdanje. Hvala svima koji su slušali i danas emisiju Pomaže Bog narode moj. Pomaže Bog narode moj. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću kroz srpsku istoriju i tradiciju. Slušajte nas od ponedeljka do četvrtka od 9:20 do 10:00 na Bum Bum radiju.